da bi vam predočio što vam želim reći, ja bom si oblekel svoje odijelo. Davne 1964. godine, kad je naša slavna, velemožna, draga, najdraža, još draža pjevačica Z.V. dobila, na žalost svih njezinih obožavatelja, tešku menstruaciju koja je pogodila u sam centar naše zabavne glazbe. Pozvali su mladu grupu iz Zagreba, Psihomonopol, da ju zamijenim, da odsvira svoj hit. O, slatka, mala Ramona.